vanil torta sa plazmom i jafom sastojci za koru, 300 g levenog keksa, plazme, 125 g maslaca, margarina ml soka od pomoranče, ceđenog. Za fil, 1 lem mleka 1 kesica vanilin šećera, 7 kašika šećera, 3 kesice pudinga od vanile, 125 g maslaca, margarina ostalo oko 150 g plazma keksa, oko 200 g jafa keksa za ukrašavanje, 100 g šlaga, malo jesti vešute boje za kolače, 1 kesica sarenih mrvica, priprema iscediti pomoranđe i izmeriti stomal soka. Umutiti maslac, margarin, dodati mleveni keks i ceđenu pomoranđu i izmešati. Na tacnu staviti obruč 26 cm i napraviti koru. Umjesto cedjene pomoranče, može neki drugi sok od pomoranče ili mleko. Puding razmutiti sa 200 ml mleka, dobro izmešati da ne ostanu grudvice. U 800 ml mleka staviti šećer i vanilin secer i zagrejati, ali da ne provri. Usuti puding i na umerenoj temperaturi mešati da se zgusne skloniti sa rindle, dodati maslac, margarin i izmešati da se otopi i sjedini. Preko kore rasporediti fil, trećinu ukupne količine i poređati red plazme. Preko još trecinu fila pa poređati jafu. Preko jafe rasporediti preostali fil. Staviti u frižajder da se ohladi i stegne. Kad se torta ohladi i stegne, skinuti obruč. Umutiti šlag sa mlekom, dodati malo žute boje i staviti preko ohlađene torte. Ukrasiti šarenim mrvicama, vratiti na kratko u frižajder. Iseći i poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.